Poštovani, srdačan pozdrav i dobro nam došli u učionicu. Na početku naše današnje emisije osvrnut ćemo se na najnovije vijesti koje se tiču održavanja nastave. Vjerujem da ste već svi čuli da će srednjoškolci od ponedjeljka krenuti na nastavu na daljinu. Međutim, još se čeka službena potvrda, iako je već u javnosti i ta informacija dana, da će i osnovnoškolci od 5. do 8. razreda također ići na nastavu na daljinu, dok će oni iz razredne nastave ostati u školama. Svakim danom smo svjedoci da ima sve više zaraženih COVID-19, a kako bi barem malo spasili naš zdravstveni sustav, koji se već, moramo priznati, polako urušava, mislim da je ovo pametna odluka, iako je možda već i malo zakašnjela. Jedan prilog koji će i reći nešto više informacija. Online nastava roditeljima nije najdraži izbor. A baš nam se ne sviđa, ali što ćemo, moramo se prilagoditi situaciji. Draže vam je kad su u školi? Da, ipak malo bolje nauče i bolje više toga rade. I doma su dosta preopterećeni, samo im se šibaju materijali, a bez previše objašnjavanja. Ja osobno više volim da su djeca u školi. Meni su djeca od 1. do 4. razreda, tako da oni neće biti zahvaćeni online nastavom. Ipak je djeci lakše. Sad, da li je nužno? Evo, stvarno ne bi znala. Evo, lakše je roditeljima, jer roditelji ipak pomažu djeci, pogotovo ovo od 5. do 8. razreda. S druge strane, iz osnovne škole Pećine pozdravljaju odluku da učenici od 5. do 8. razreda od 14. prosinca prijeđu na online nastavu. Mi u našoj školi imamo trenutno jedan razred u samoizolaciji, nedostaje nam još jedna učiteljica. Ukoliko bi nam još jedna učiteljica pošla u samoizolaciju, više ne bismo mogli u predmetnoj nastavi nikako posložiti raspored da smo u školi. Iz tih nekih objektivnih razloga jesmo za to da se krene online. Za online nastavu spremni su i u srednjim školama. Mi smo se pripremili, zapravo moram reći da ovih, pogotovo posljednjih dva mjeseca, su bila svojevrsna priprema za ovaj prelazak, jer kao i sve ostale škole i mi smo imali pojedine razredne odjele koji su od 7 do 10 dana boravili u samoizolaciji. Naš stožer Primorsko-goranske županije je dobro odlučio zajedno s ravnateljima, nama kao ravnateljima, da se ipak razborito ide s tim posljednjim tjednom prije samih praznika online. Puno je zaista razreda u samoizolaciji, tako da je i organizacijski veliki problem za nastavu koja se odvija paralelno i online i uživo. Također razredi svakodnevno odlaze u samoizolacije. Od početka školske godine organizacija nastave je otežana. Jasno da se živi i radi dan za danom. Ne? Znači, imali smo situacija i tjedne u kojima su svi bili u školi, zatim desilo se u 2-3 dana da su odjedanput tri razreda završilo samoizolaciji. Tako da jasno da nije jednostavno nikome funkcionirati ni djelovati. Pa ja moram priznati da je ovo bila jedna od najtežih i još je jedna od najtežih i najizazovnijih školskih godina. Definitivno ona je svaki dan praktički 12 sati dnevno od razgovora sa školskim liječnicima, epidemiolozima, svakodnevnim kontaktima, da li je netko zaražen, nije, kako organizirati najbolje. Većina nastavnika prije podne mora raditi u školi, a poslije podne online, što je rezultiralo njihovim nezadovoljstvom. Da jedan veliki broj ljudi radi na 2-3 škole, da su u tim školama povećani broj djece u samoizolaciji ili COVID pozitivne. Primorsko-goranska županija još je ranije donijela odluku da srednje škole od 14. prosinca prelaze na online nastavu, a danas su iz vlade odlučili kako će tako biti u cijeloj Hrvatskoj, sve do 18. siječnja. Izuzetno mi je drago što evo sa emisijom Učionica možemo pomagati onima kojima je to potrebno. S nama su u studiju Marta Bečić, inače voditeljica Društva za istraživanje i potporu, i s nama je Nela Bralić, voditeljica radno-okupacijskih aktivnosti u DIP-u. Srdačan pozdrav, dobro nam došla.
Dobar dan. Gledala sam malo kad smo se zadnji put srele ovdje. To je bilo negdje 6. veljače. Tako da onda smo još razgovarali o preseljenju, o odlasku u drugi prostor. Sad već možemo pričati o tim drugim stvarima. Da ste se preselili, ali tako, imate potrebe. Dakle, organizirate donacijske aukcije za vaše radove koje su vam potrebni, dakle, u novoj zgradi. A moram samo reći na početku, dakle, gledateljima da se radi o neprofitnoj organizaciji čije je djelovanje usmjereno dobrobiti zajednice, a posebno skupinama djece i mladih s manje mogućnosti. A što to znači, reći će nam naše gošće. Dobar večer, hvala puno što smo opet ovdje. To je bilo zaista turbulentno vrijeme od drugog mjeseca. Kad smo se zadnji put vidjeli, bile su mjere. Mi smo organizirali tada online aktivnosti za naše korisnike, odnosno naše dipovce. To su mladi s teškoćama u razvoju, znači oni koji su izašli iz obrazovnog sustava i koji imaju neke teškoće dijagnosticiranja, uglavnom iz spektra autizma, uglavnom je to funkcionalni autizam, ADHD-a, kombiniranih teškoća, intelektualnih teškoća, ali i mentalnih bolesti. Znači imamo jednu šaroliku ekipu onih o kojima se sustav baš ne bavi, zato što su oni nisu tako teški slučajevi da bi se za njih nekakve posebne ustanove organizirale, kao što je Centar za autizam, odnosno Centar za profesionalnu rehabilitaciju, pa tako oni često ispadaju iz tog sustava. I mi smo se zato i odlučili baviti s njima, jer nakon nekoliko godina zbog teškoća koje imaju, oni ne mogu izaći iz svog doma sami, ne mogu otići na autobus, ne mogu funkcionirati, a imaju te mogućnosti. Znači, ali trebaju kontinuiranu podršku. Znači, naše djelovanje je okrenuto k tome da im osiguramo kvalitetnu kontinuiranu skrb i podršku kako bi oni mogli samostalno živjeti, maksimalno moguće s obzirom na njihove mogućnosti. U tome smo uspjeli, ja ne znam da li bi imala snage sve ovo sve godine volonterski raditi. Dakle, osnovali ste se 2013. Tako je, 2013. prošli smo različite faze financiranja i nefinanciranja. Znate, režije morate platiti uvijek, najam morate platiti uvijek. Hoćete prošli natječaj, ne znate, ovisite o građanima. Mi smo potpuno orijentirani na zajednicu, na podršku u zajednici. Jako puno radimo sa filozofskim i učiteljskim fakultetom. I ono što smo ponosni, da imamo usprkos cijelo ovoj krizi sada, kad je zapravo teško naći volontera, veliki broj novih mladih volontera, a posebno socijalna za psihologiju. Ove godine smo baš sretni jer su nam djevojke su nam studentice prekrasne. Evo, jučer i danas su vodile vježbenje, imamo tjedan zdravlja, tako da jedva čekaju naši da krenu vježbat. Zato što nemamo plivanje, jer plivanje koje inače redovno imamo je... ne možemo, zatvoreni su, dakle. Zatvorili su bazen. Ono što smo napravili, imali smo teško vrijeme u 6. mjesecu kada smo bili bez prostora zapravo, jer nismo mogli više biti u tom starom. Pa smo bili u skladištu, imali smo dvije selitbe. Ja mislim da sam ja još umorna od te dvije selitbe, gdje smo nekako od grada dobili u zakup privremeno skladište ovdje u gradu. I nakon toga smo konačno izlicitirali prostor koji je primijenjen zapravo velikom broju mladih s teškoćama s kojim mi radimo. Nas bude po 20 dnevno. Znači, mi radimo s njima svaki dan, po 20 ih bude dnevno. Sad smo to radi mjera zaštite reducirali u dvije grupe da ih ne bude baš 20. Sad imamo prekrasan prostor od 224 kvadrata. Neko će reći da je to puno, ali ako imate 20 mladih ljudi sa takvim kombiniranim teškoćama plus 5 volontera plus nas troje voditelji, mi zapravo radimo individualni rad. Jer s njima se ne može drugačije, jer jedan vam ode u jedan kut, drugi vam ode negdje spavat, treći vam nešto sakrije. Tako da... Dinamično, u svakom slučaju. Dinamično, tako da kako bi to kvalitetno organizirali, moramo brinuti da imamo i puno prostora. Imamo sad dvije prostorije u kojima imamo jednu šivaonu. Meni žao što danas Carmen nije mogla doći, koja inače vodi psihosocijalnu podršku i koordinatorica je tih aktivnosti i koja voli šivanje, pa onda i šijemo. Evo ove naše proizvode, kasnije će Nela više reći o tome. I Bernard, koji je isto tako psiholog, koji vodi psihosocijalnu podršku. Mi smo dobili sa sreće ove godine od Ministarstva rada
mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike smo dobili potporu, trogodišnji program, što nismo očekivali jer je jako, jako velika konkurencija i na tome su se zaposlili na pola radnog vremena s minimalnom plaćom naši psiholozi. I ono što je bitno u cijeloj toj priči zapravo kako bi osigurali kvalitetni rad svaki dan i mnoštvo aktivnosti koje nam treba, a u isto vrijeme udovoljili pravilniku o socijalnim uslugama, udovoljavanju minimalnih uvjeta za socijalne usluge, moramo imati nekakve uvjete, kao što moraju ugostitelji i tako dalje. U tom velikom stanu od 224 kvadrata prostoru nema nego samo jedan WC, a pravilnik predviđa tri WC-a, dvoje muško-ženski i jedan za osoblje. Dakle, jedan WC je u stvari prepreka za vaš rad, ako mogu to tako prevesti. Da, tako je. Znači, da bi dobili licencu od ministarstva da nam priznaju zapravo da to što radimo i onako što radimo, da pružimo socijalnu uslugu poludnevnog boravka, jer to svaki dan radimo, i da pružimo psihosocijalnu podršku ne samo za nas, nego i za udrugu srca, znači udrugu osoba s intelektualnim teškoćama koji su nam partneri u ovom programu. Upravo zato što nisu do sada imali psihosocijalnu podršku, imali su povremeno tu i tamo kroz neke projekte, nešto malo, ali ovo je sad sustavno. Znači mi smo obuhvatili sve njihove korisnike i roditelje. To što je jako važno, što naš tim Bernard i Carmen vode sustavnu trijažu potpore koju trebaju svi oni i naši i naše obitelji. A to je posebno ovo vrijeme mjera jako, jako važno, zato što su oni posebno osjetljiva skupina, naročito roditelji koji imaju onako teško. U ovo doba zaista mi je još i teže zbog straha i tako dalje. Evo, da kucam. I vama treba 80.000 kuna. Tako je. I vi ste se odlučili na jedan tako uobičajen korak, bi rekli, u prosincu. Međutim, s obzirom na sve brojne akcije i aktivnosti upravo na tom polju, niste baš u prvom, bi rekli, onom valu akcije baš nešto puno doprinijeli toj kasici da to napravite. Dakle, donacijska aukcija je trajala od 1. do 8. dakle, prosinca, odnosno do jučer. Prikupili ste u toj prvoj akciji koliko? 1400 kuna. A rekli smo, treba vam 80.000. Dakle, sad želimo malo sve to nekako podignuti na jedan veći nivo, odnosno reći vama, dragi gledatelji, da svakako možete pomoći, dakle, društvu za istraživanje i potporu u njihovim namjerama da se sagrade novi WC kako bi mogli nastaviti i raditi. Mislim, smiješno zvuči, ali to tako je. Dakle, oni, odnosno vi ste pokrenuli, dakle, prodaju proizvoda koji radite sa vašim korisnicima. Tako je. Pa onda možemo, evo, sada i reći nešto više. Imamo i fotografije nekih radova koji su bili u aukciji. To su radovi koji su radili upravo oni koji vašu pomoć trebaju. A Nela Bralić je, dakle, voditeljica radno-okupacijskih aktivnosti. Pa što je o sve radite i što ste im, recimo, rekli da napravili, što su napravili za ovu aukciju? Da, dakle, sve ovo što je tu ispred mene, to su nekakve varijacije, varijante toga što oni rade, su stvari koje izrađuju naši mladi uz pomoć volontera na radno-okupacijskim aktivnostima. Prvenstveno je tu naša hobotnica Hilda koja je već postala neki svojevrsni zaštitni znak DIP-a. Malo još podignite, znači, sam tamo kamere vidim. Evo, tako. Izrađena je od starih odbačenih tkanina, obzirom da se sve u DIP-u, što god da se izrađuje na radno-okupacijskim aktivnostima, bazira na filozofiji reuse, što znači u stvari nekakav ponovno korištenje starih stvari. Stare stvari kojima mi dajemo novu svrhu na taj način. Dakle, stara tkanina i glava hobotnice koja se puni lavandom doniranom od ekoregije Kostrena. Ta ista lavanda se nalazi u našim vrećicama, vandama. Vrećice, dakle, šiju naši mladi u udruzi uz našu pomoć. Evo, već nekoliko njih je i savladalo ove osnove šivanja, što je veliki napredak, jako smo ponosni na njih. Onda, dakle, dalje imamo ovu našu ukrasnu teglicu za svijeće. Stare odbačene teglice koje su nam donijeli roditelji ili evo svatko od nas od kuće, koje smo, dakle, ukrasili tehnikom dekupaž. Savladali smo još jednu tehniku istovremeno i, dakle, mogu se koristiti kao svjećnjaci.
A ovo je purpuri hrvatski i ovdje je svašta nešto. Dakle, tu imamo razno razne predmete, ajmo ih tako nazvat, koji su iz raznih dijelova Hrvatske. Tako imamo lavandu sa Hvara, imamo filcanu vunu sa Cresa, imamo naplavine sa Riječine, magnoliju iz Opatije, tako da, evo, svašta nešto. To smo, dakle, svi zajedno izrađivali, prvenstveno naši mladi s teškoćama uz našu pomoć. Ovo su njihovi proizvodi i evo tako su mi nekako od svega toga što imamo skupili za našu donacijsku aukciju i od toga organizirali i napravili poklon pakete. Neke početne cijene koje ste stavili? Početne cijene su, dakle, paketić od 3 proizvoda. Ta manja varijanta je početna 50 kuna, to je 50 bodova. Imamo prilike vidjeti fotografiju, to su recimo takvi paketi. Ovo je recimo veći paket, je početna cijena 100 bodova, odnosno 100 kuna. I dakle, onda se nekako odvijala ta licitacija i eto, ko je ponudio veći iznos, paket je njegov. Na tom principu smo evo nekako organizirali našu donacijsku aukciju. Da, ovo je slika iz priče. Ovo je slika na platnu koju smo slikali jesen. To je njihovo viđenje jeseni. Jedno od. Ima ih još nekoliko. Dakle, to je akril na platnu i to prodajemo zasebno kao jednostavnu sliku. Ja bih poželjela ili ovako pozvala u stvari likovne umjetnike da vam se pridruže, odnosno da doniraju ili studenti, jer imat ćemo na kraju emisije i priču o Akademiji primjenih umjetnosti u Rijeci, koji trenutno imaju izložbu. Pa možda neko je od studenta, evo, ako gleda ovu emisiju, možda želi donirati neko svoje djelo za ovu plemenitu stvar. Pa eto, svakako su dobro došli da vam se jave. Vaši novi prostori su sada iza Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca. Tu ste u gradu. Dakle, svatko ko je tu negdje po Korzu, blizu je doći do vas. Može doći do nas. Da, mi se zaista pridržavamo jako mjera. Imamo uvod, evo, Nele i redar, sanitarac. Tako da i mjerimo temperaturu i nosimo maske. Jako pazimo jer zaista radimo s osjetljivom skupinom i primamo. Znači, mi puno radimo i na sharing i caring. Nabavljamo mi materijale i stvari koje nam trebaju za udrugu. Sve smo napravili što god možemo da sa kupimo. Nekako razumijemo ljude da je jako teško danas u ovo doba kada ljudi izgube posao i da će prije svako dat nekome ko možda nema za kruh i tako dalje. Mi smo i sami u takvoj situaciji doslovce, jer mi koji radimo ne dobivamo plaću. Tako da, a tu smo s njima svaki dan. Njihovi roditelji su u takvoj situaciji izgubili posao i nemaju novaca, imaju bolesti u obitelji, što užasno puno košta. Mi smo im tu da im budemo podrška. Ono što je kod nas jako važno je da kontinuirano radimo. Znači, mi nemamo dana predaha u smislu da ako nemamo aktivnost s njima, kako bi malo razrijedili to i pripremili se možda još na gore dane. Na proljeće smo uveli online aktivnosti tako da se naši mladi se izumiraju, imaju puno Zoom sastanaka sa svima nama. Tu nam pomažu jako volonteri koji su studenti pedagogije, evo sad i psihologije, a i drugi volonteri. Iskreno da vam kažem, iznenadili su nas zapravo u cijeloj ovoj akciji. Su volonteri koji su došli koji nikad do sad sa strane, jer da nisu sustavno. To nam je zaista jako drago. Ali ono što bi rekli, ovdje ne možemo skupiti puno novaca, što nam je jako žao. Jer je zapravo to jedna skupina koja inače je onako nekako marginalizirana i nevidljiva. To kad smo prvi put dobili od ministarstva 2015. prvi program trogodišnji, onda zapravo su i oni ministarstvo pitali kao pa joj, pa da, pa oni postoje. To je nekako zaboravljena skupina jer nije toliko ekstremno. Kad završe dakle, škole, gotovo njih više, nema. Niko o njima ne brine. I mi imamo svaki dan sve više upita roditelja čija djeca su sad u Centru za odgoj i obrazovanje ili u posebnim razrednim odjelima. Možemo mi kod vas doći već sada? Možemo se rezervirati da dođemo poslije? Tako da ih imamo puno takvih koji... Ali ono što može još važnije je što ste vi postigli s njima. Jer znamo, sustavi jesu kakvi jesu, međutim vi ste totalno, što bi se reklo, s njima u aktivnostima, želite im pružiti koliko toliko normalan život, toliko ih uvesti u normalan život u stvari, gdje oni pokazuju neke rezultate koje možda da su ostali kod kuće ne bi nikad pokazali i taj svoje potencijale ne bi izvukli. Možda javnost više zna ono vaše hodanje po gradu sa štapovima gdje ste ih pozivali evo, da se priključe, da budu vidljivi, da se malo čuje za vas. A koji su to još projekti koji
možda su manje poznate, a da ih i provodite. Ono što je jako važno, što je kod nas prvi dio je zapravo inovativan u Hrvatskoj, je mentorski program. Znači, mi imamo studente koji su kod njih dolazili doma i to je rad jedan na jedan, upravo kako bi ove socijalizacijske aktivnosti, odnosno obrasce ponašanja, ponovo usvojili. Problem je kod njih što nakon što su u školi bili i naučili nekakve osnovne obrasce, ići u školu, ići obavljati, oblačiti se sami i tako dalje, onog trenutka kad su ostali doma, to se prestaje ako se kontinuirano ne radi. Znači, mi smo njih, oni svi sami, skoro svi osim jednoga, mogu sami autobusom doći do grada. Znači, potpuno su samostalni u javnom prijevozu, što je izuzetni napredak. Znači, ne vozi ih se kombijem ko što neke što onemogućava inkluziju. Znači, to što radimo zapravo je ta inkluzija u pravom smislu. Naučili smo ih da kuha. Evo, neki dan smo radili keksiće, pa inače imamo tu našu novogodišnju božićnu feštu, pa onda rade francusku, kuhamo i tako. Znači, oni samostalno prije toga kroz veselu školu kuhanja. Nastavili smo taj projekt u svakodnevnom radu. Njima je to jako bitno jer oni samostalno onda rade sve procese od nabave do... I to smo sad prenijeli na naše studente da oni rade s njima, koji su s nama već po 3, 4, 5 godina. I to je za njih dobro i oni stječu puno kompetencije, osamostaljuju se. A i za naše dipovce koji onda znaju da su oni to napravili. Naravno, te keksiće smažu 3 sekunde, tako da ja nikad ne dobijem jedan. Ono što smo još, evo danas je baš Nela radila s njima, ogroman je napredak u njihovoj motorici. Znači, oni su prije, kad bi crtali, onda bi jako šarali izvan nekakvog ruba, ne bi mogli pogoditi rupu, ne ispunjavati. A danas smo se, dugo nismo to radili. Evo, Nela, možeš ti reći ovo što ste danas radili na crtanju? Da, dobro, to su, ovo što je Marta rekla, to su stvarno ogromni pomaci u svakom smislu. Mislim, to i kad si svaki dan s njima vidiš, a pogotovo recimo nakon nekog vremena, danas je bio taj moment gdje recimo, kako ja vodim likovne radionice, onda smo danas, drugi dio nakon vježbanja je bio zadužen za tako malo razgovor i crtanje, opuštanje i nekako mi je palo na pamet, ajmo vježbat motoriku. I onda im tako neke šablone isprintam koje ima onako debele, obrube linije. To izgleda više kao nekakva bojanka. I tu smo radili na tome da strpljivo, pažljivo, sporo, lagano krenu bojat i da paze da ne pređu liniju. I onda ja to nekako kroz neku priču ispričam kao ne bi to se smjelo dogoditi, ali kao ako se dogodi nema veze. I ovo je sasvim ono bio prvi put da su svi uspjeli. I da sam se doista onako stvarno ugodno iznenadila, da sam užasno ponosna na njih, zato što su to onako nama male neke banalne stvari, a za njih su ogromni pomaci. Jer evo do sad, kroz ovo vrijeme što ja osobno radim s njima takve radionice, to nije funkcioniralo. Ali sad se tek vidi, znači sve ti mjeseci i sve to što se i radile, vrlo slične stvari, danas je pokazalo ipak da može funkcionirati. Tako da evo, to su to neki pomaci koje mi svakodnevno vidimo s njima. Evo, tako nekakvih banalnih možda nama stvari do puno značajnijih, kao što je Marta spomenula, odlasci samostalni na autobus, druženje van udruge. Sad su tu već nekakva druga promišljenja s njihove strane. Znači, dolaze na nekakve ideje koje smo možda mi pokušavali usađivati do sada, pa se međusobno onda dođu na ideju da se zovu, da se nađu, da se vide, da razgovaraju, nešto što mi više ne govorimo da bi možda mogli ili trebali probati. Tako da ove velike, velike su promjene, jer to je svakodnevni rad i jako puno rada s njima i vide se stvarno veliki pomaci na bolje. I zato vam veliko hvala što ste toliko ustrajni. Kada su mnogi digli ruke od svih tih osoba, tih mladih ljudi, vi ste rekli ne, možemo još puno s njima napraviti, puno ih toga naučiti i oni puno mogu. Vrtlarenje je isto jedno vrijeme išlo. Što je s tim vrtom? Ide li to još i dalje? Da, imamo se sreće, imamo taj vrt u Viškovu još uvijek na raspolaganju. To je u centru Viškova. Stalno planiramo neki veliki projekt da bi mogli to malo zaštititi. Naime, tamo su, nažalost, vandali dosta toga nam potrgali. Imali smo i stolove i sve i cvijeće. I vide se rezultati dosadašnjeg rada. Evo, brali smo jagode, ove jabuke ovo ljeto u našem voćnjaku, odnosno jesen, ne ljeto, ove dunje. Pobrali smo puno ljekovitog bilja koje smo tamo zasadili. Taj čaj pijemo svako jutro, to sušimo kod nas. Nažalost, nismo u zadnje vrijeme odlazili zato što toliko puno zapravo s njima ima posla sada. Jer svaki od njih je toliko različit da se mi rasporedimo u želji da
imamo taj, da zadržimo taj individualni pristup. Nekako se stalno borimo s time da ne postanemo jedna od onih dosadnih udruga koja ono, svaki dan rutinski radi nešto, nego mi svaki petak sjednemo i onda vidimo aha, ovo me je pala motorika, sigurno se nešto dogodilo. Imamo sad nove uvide, znači naših dva psihologa koji su napravili trijažu zapravo i obitelji njih o nekim teškoćama za koje nismo znali, nismo mogli znati koje ometaju zapravo njihov razvoj. I onda imamo drugi pristup. I tu imamo zapravo puno kompleksniji, strukturiraniji pristup. Oni obožavaju i čuvrt, to je ono što je sigurno. I čekam evo sad ljepše dane. Do proljeća ste malo na miru, što se toga tiče. Blizu smo kraju, pa vas molim samo još istaknite projekte ili programe koji su vam bitni ili koji će se provoditi, koje imate namjeru provoditi. Znači, ono što nam je sad cilj da dobijemo licencu za socijalne usluge poludnevnog boravka, to ono što sad već i radimo, oni papaju kod nas svaki dan i ručaju na miru od doma. Potpuno imamo psihosocijalnu podršku i savjetovanje. Taj program zapravo sufinancira Ministarstvo rada. On se zove Dipo klub mladih, zato što mi namjerno smo htjeli tako istaknuti da tu je njihov prostor. Znači, u tom njihovom prostoru koji moramo napraviti taj WC za koje nam trebaju ta sredstva i zaista nemamo otkuda, je njihovo mjesto. Oni imaju svoj dnevni boravak, imaju svoje radionice, imaju svoju blagovonu. Da ih vidite kako lijepo jedu zajedno. To je meni toliko ko mami divno za vidjet. I toliko su sretni zbog toga jer mi ih onda ostavimo pa jedu sami. I dalje idemo na nordijsko hodanje i dalje sudjelujemo u projektima koje nas pozivaju. Naprimjer, općina Viškovo sudjelovali smo u ESF-u gdje su oni zapravo hodali sa građanima. Bilo je 50 građana koji smo učili mi nordijskom hodanju i oni su bili s njima. Znači sve aktivnosti i projekte koje radimo, radimo na način da su oni uključeni i to aktivno. Znači oni su ti koji pokazuju, koji znaju to što radimo, tako da da podignemo njihovo samopouzdanje i da spriječimo da odu u dom. Da spriječimo taj trenutak. Evo, nadamo se da se to neće dogoditi, a sve pozivamo da vam se priključe u aktivnostima koje se provode u cilju prikupljanja sredstava za dakle, obavljanje građevinskih radova i dodatnih WC-a koji su potrebni da bi dobili licencu za rad. Dakle, ove radove koje ste mogli vidjeti ovdje možete potražiti na vašoj Facebook stranici. Tako je. Dakle, prvi val je gotov, ali sad kreće idući. Tako je, Facebook stranica DIP.hr. Ne, to je web stranica, pardon. Facebook stranica je Dip Rijeka. Objavljeno je na Facebook stranici evo, od danas u 15 sati do sljedeće srijede u 15 sati. Traje novi val aukcije. Jučerašnjim danom je završio ovaj prvi dio. I evo sad smo opet da vidimo ukoliko neko možda nije vidio, nije se stigao priključiti, a htio je ili iz bilo kojeg razloga nije mogao sudjelovati. Pa će doći i pogledati. Ili evo sad će saznat, pa će se moći pridružiti. Evo ima priliku još narednih 7 dana sudjelovati u donacijskoj aukciji DIP-a. A mi ćemo još jednom pozvati se one koji mogu nešto donirati, a vrijedno je da bi se moglo ponuditi na aukciju da vam se svakako jave. Svakako da pače, da. Želim puno uspjeha u daljem radu i da se ponovo vidimo u našem studiju sa dobrim vijestima. A obećanje je svakako da ćemo doći posjetiti s našom kamerom, ali evo vidimo kakva je situacija, pa je to sve malo nezgodno i nespretnije izvesti. No svakako to ostaje kao jedna bilješka koju ćemo sigurno učiniti. Da, oni strahovito vole da svi dođu i jako se vesele svakoj novoj osobi koja dođe. Nekako osjećaju se zaista pripadni zajednici i zato nam je to jako, jako važno. Onda do idućeg susreta, srećan pozdrav. Hvala lijepo. A mi ćemo sada doznati kako će izgledati nova škola na području općine Viškovo. Naime, osnovna škola Sveti Matej puca po šavovima, to svi dobro znamo. I vjerujem da su željni da se malo rasterete, da imaju možda i mogućnosti ići ne u 3 smjene, već možda u 1, ali i 2. Nova škola će se graditi u Marinićima. Kako će ona izgledati, doznala je Marijana Šepić-Bjelobaba. Počeli su pripremni radovi za izgradnju osnovne škole Marinići. Riječ je o generacijskom projektu općine Viškovo, a koji će rasteretiti do sada preopterećene kapacitete u osnovnoj školi Sveti Matej. Riječ je o potezu koji je nasušno potreban u zadnjih 10 godina, pogotovo zbog toga što imamo
broj učenika koji premašuje naše prostorne mogućnosti. Naša škola je predviđena za 600 učenika, mi ih trenutno imamo 920 u dvije smjene. Projekt zajednički financiraju Primorsko-goranska županija i općina Viškovo. Sama izgradnja škole iznosi negdje oko 80 milijuna kuna. Tu još moramo dodati investiciju u uređenje dvije prometnice vanjskih igrališta, tako da se vrijednost ove investicije ukupno penje preko 100 milijuna kuna. Kompleks će se prostirati na 20.000 četvornih metara, a sve je podijeljeno na tri cjeline, za koje su zasebno ishodovane građevinske dozvole. Prva cjelina čini sama zgrada škole sa školskim dvorištem, odnosno pristupnim trgom školi. Druga cjelina, dakle ovdje smo započeli pripremne radove, jesu vanjske zelene površine, odnosno jedan mali park. I dakle vanjska igrališta će biti izgrađena na ovom dijelu tu. I treću cjelinu kompleksa škole čini dakle parkiralište koje će biti javno kapaciteta 50 parkirnih mjesta. Investitori su se potrudili da budućim učenicima u novoj školi ništa ne nedostaje. Dakle, imat će 20 učionica, dakle tu su učionice za razrednu nastavu i učionice za predmetnu nastavu. Zatim je tu informatički jedan mali centar, odnosno informatička učionica, biblioteka sa knjižnicom, blagovaonica, dakle škola će imati mogućnost posluživanja dakle, i ručka i toplog obroka za svu školsku djecu. Zatim su tu velika i mala sportska dvorana. Uza sve to, zgrada škole će biti i energetski učinkovita, te prilagođena dvosmjenskom radu za 16 obrazovnih skupina, odnosno ukupno 480 učenika po smjeni. Očekuje se da bi projekt trebao biti dovršen krajem 2023. godine. Liječnicima i medicinskim sestrama posljednjih dana u pomoć priskaču brojni volonteri, ali ne bilo koji, već studenti medicine. Prilika je evo malo vidjeti kako su se snašli u tom novom poslu, dakle volontiraju u COVID centrima. Među 200-tinjak studenata koji su se odazvali pozivu na volontiranje našao se i Tin Vučković. Mladić koji se, ne pitajući za plaću i radno vrijeme, stavio na raspolaganje osoblju COVID centra. Ja sam osobno prijavljen kao volonter na CRC2, to je korona respiratorni centar 2, poluintenzivna jedinica skrbi, koja se nalazi ovdje na Sušaku, na odjelu maksilofacijalne kirurgije, koja je u principu iseljena iz ovog razloga. Tini njegove kolege rade u smjenama, a raspoređeni su ovisno o vrsti i godini studija. Studenti završnih godina su bili pozvani u respiratorne centre koji su zapravo intenzivne jedinice, a studenti predklinike bili su pozvani da se pridruže mikrobiološkim radilištima u kojim se odvijaju PCR testiranja i slični zadaci. Volontiranje započinje u ranim jutarnjim satima. Ako smo u jutarnjoj smjeni, pomognemo sa jutarnjom njegom, izvadimo krv, ili se napravi vađenje arterijske krvi za acidobazni status, pomognemo premjestiti pacijente, pomognemo im jesti, podijeliti ručak. A što se tiče ovog nekog medicinskog posla, tu liječnicima pomognemo pratiti nekakve vitalne parametre, usporediti to sa općim stanjem pacijenta i sve zajedno donijeti nekakav zaključak o tome je li pacijent za ići kući ili za ići u niži ili viši rang skrbi. Ono što su doživjeli tijekom rada s najtežim pacijentima, studenti neće lako zaboraviti. Jedan veliki je raskorak između toga kako svijet izgleda vani i kako izgleda u bolnici. Ovo je u principu jedno ratno stanje kojega nitko nije zapravo svjestan. Javnost je upoznata s tim da nekakav virus postoji, to je svima jasno iz medija, i da je to nekakav problem. Međutim, taj problem u realnosti, odnosno u bolnici, puno veći nego što se on čini vani. Nikada pa ni u ratu nije bilo iseljavanja odjela van da bi se unutra stavili isključivo infektivni pacijenti. Vučković je, poučen iskustvom stečenim posljednjih tjedana, naglasio ozbiljnost bolesti. Znači, ta nepredvidljivost virusa dovodi do toga da ljudi koji su moje godišta ili mlađi završavaju na odjelu bez ikakvih komorbiditeta, dakle nemaju nikakve kronične bolesti i završavaju ili na respiratoru ili na pomoćnoj ventilaciji. Studentska pomoć donekle je rasteretila prezaposleno osoblje. I na neki način, praktično na ovaj način smo nekakvu loše scenarije, nedovoljne medicinske njege uspjeli spriječiti. Ono što smo bili svjedoci viđevanja u Bergamu, Italiji i nekim drugim zemljama, gdje je praktički sustav kolabirao ne toliko na liječničkom kadru, nego na kadru medicinskih tehničara.
Studenti su pokrili nekoliko osjetljivih točaka čitavog sustava. U njezi i dokumentaciji se pokazalo da lijepo mogu dati ruku i da na taj način jako rasterećuju. S druge strane, njihov entuzijazam, mladost i želja za pomoć praktički demoralizirane djelatnike podiže. Rad u uvjetima pandemije budućim liječnicima predstavlja dragocjeno iskustvo. Mi se nadamo da će oni usvojiti neka znanja i vještine koje možda ne bi imali priliku u protivnom i da će im to u kliničkoj praksi dobro doći. Naravno, evo ja kao prodekan na medicinskom fakultetu sam posebno sretan da ćemo i na neki način moći i njihov rad valorizirati u sklopu kliničke nastave. Riječki studenti ostat će na raspolaganju osoblju COVID centra sve do smirivanja pandemije, no obećali su kako neće zanemariti svoje studentske obveze i ispite koji ih očekuju idućih mjeseci. No, onaj najvažniji ispit ljudskosti i požrtvovnosti ovih su dana već položili. Kao što znate, u Rijeci djeluje škola za primijenjenu umjetnost, dakle, na Pećinama, u onoj vili Polić Kamov. A isto tako na kampusu imamo i Akademiju primijenjenih umjetnosti. Dakle, Sveučilište u Rijeci ima svoju akademiju. A čime se oni sve bave, koje se smjerove nude, možete pogledati u jednom njihovom filmu. Akademija primijenjenih umjetnosti u Rijeci izvodi preddiplomske i diplomske programe iz područja primijenjene vizualno-likovne umjetnosti, dizajna, likovne pedagogije i kazališne umjetnosti. U posljednjih 10 godina svoje aktivnosti, kao jedina akademija primijenjene umjetnosti u Hrvatskoj, razvija niz umjetničkih primijenjenih sadržaja te sukladno studijskim programima oprema radionice. U radionici stakla izvodi se nastava iz specifičnih umjetničkih metoda obrade stakla kao što su vitraj, zatim fuzija kao svojevrsna tehnika taljenja i spajanja stakla s mogućnošću izrade 3D objekata. Puhanjem se izrađuju manji umjetnički višebojni predmeti višestruke namjene. Radionica za mozaik mjesto je gdje studenti savladavaju tehniku ravenskog i rimskog mozaika te samostalno oblikuju objekte ili zidne murale od lomljenih komadića stakla, kamena, keramike i sl. Radionica za keramiku opremljena je pećima za keramiku i porculan. Studenti već nekoliko godina u sklopu te radionice izrađuju nagrade za kulturne i sportske događaje. Zbog svoje velike likovne izražajnosti, radionica keramike svake godine privlači Riječane na naše programe cjeloživotnog obrazovanja. Pored tradicionalnih umjetničkih radionica, Akademija se može pohvaliti suvremeno opremljenim studijem za fotografiju, montažu slike i zvuka te vrhunskim računalima za grafički dizajn. Ove godine smo nabavili opremu za filmski studio i uskoro ćemo započeti sa snimanjem filma za potrebe studija glume. Studij glume i medija, za razliku od drugih akademija, povezuje kazališni glumački izričaj s produkcijskim, marketinškim i kulturološkim aspektima stvaranja. Spoj tradicionalnog i suvremenog na našoj akademiji pruža neizmjerno mnogo mogućnosti za povezivanje različitih umjetničkih grana i stvaranje novih vrijednosti. A upravo sada pozvat ćemo vas na izložbu. Naime, studentske radove možete pogledati u galeriji Juraj Klović od 7. do 18. prosinca. Dakle, studentski radovi studenata Akademije primijenjenih umjetnosti ovdje iz Rijeke. Dakle, sama galerija nalazi se na Riječkoj tržnici, ulici Verdijevoj 19.
A oni su, ti radovi su u stvari radovi studenata druge godine diplomskih studija generacije 2019-2020. Ona je ujedno rezultat zajedništva i podrške između nastavnika, asistenata i studenata. Dakle, mi smo vam pokazali dakle, sve što možete vidjeti na samoj izložbi, ali uvijek je lijepo kad sami odete malo prošećete i ovako nedostaje kulturnih zbivanja, pa zašto ne malo otići i pogledati jednu izložbu dakle, studenata druge godine Akademije primijenjenih umjetnosti ovdje iz Rijeke. Upravo s ovim umjetničkim radovima stigli smo do kraja naše današnje učionice. Vidimo se ponovo za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. Kao što smo rekli na početku, dakle, učenici srednjih dakle, i osnovnih škola od 5. do 8. razreda od ponedjeljka idu na nastavu na daljinu. Međutim, oni koji imaju strukovne dakle, škole i umjetničke, ipak će jedan dio nastave održavati u školi. Nakon toga, dakle, nakon tog tjedna nastave na daljinu, kreću praznici koji će potrajati ovoga puta nešto dulje i to do 18. siječnja. Pa eto, ostanite i dalje uz nas. Možda se još neke nove informacije budu pružale za 7 dana. Srećan pozdrav!